I ove godine talijanski volonteri provode dane u specijalnoj bolnici za kronične bolesti dječje dobi Gornja Bistra. Djelatnicima, roditeljima i djeci njihov dolazak od velikog je značaja. Svaki puta kad se talijanski volonteri okupe, nama to znači jako puno jer omoguće da djeca dobivaju nešto drugo, ne samo nužno medicinske i stručne postupke, nego i neke druge aktivnosti koje je njihov život, koji je ovdje u nekakvoj monotonoj i ustaljenoj svakodnevici, dobije neki drugačiji moment, malo nekakve drugačije aktivnosti. Prošli tjedan smo imali jedan ljetni kamp koji organiziramo svake godine, bilo je preko 150 volontera i to je zapravo jedna zajednička aktivnost talijanskih volontera i bolnice, naših starih volontera iskusnih koji onda na neki način educiraju nove volontere koji će se, nadamo se, odlučiti da dođu i tijekom godine na tjedan dana kod nas ovdje provoditi vrijeme s našom djecom. Nemamo pacijente koji imaju svi svoje roditelje ili staratelje koji bi im dolazili svakodnevno u posjetu, malo se oko njih pobrinuli, malo ih pomazili, nešto im otpjevali, ono što rade inače roditelji koji dolaze često. Naši roditelji su daleko, neki niti nemaju roditelje, tako da je onda volonterizam za njih jedno divno iskustvo i fizičkog kontakta, pjesme, plesa, zabave, kad dođu školske grupe, obično pripreme neku predstavu, dođu nam crveni nosevi i to nam bude onda jako veselo. Suradnja s talijanskim volonterima seže još u 1998. godinu. Jedan svećenik zapravo došao u bolnicu igrom slučaja, su rekli, evo ja ne znam, nisam bila prisutna, ali onda su vidjeli potrebu da pacijentima ove bolnice koji su zapravo koji ovdje žive, jer oni su ovdje smješteni dugotrajno, višegodišnje, a veliki dio njih i cjeloživotno. Tako da od tog nekog trenutka dolaska tih prvih volontera s vremenom se organizirala ta aktivnost volontiranja na način da oni nama dolaze ovdje svaki tjedan, jedna manja grupa, a jednom godišnje napravimo veliki kamp gdje volonteri spavaju vani, u šatorima, sve organiziraju, sve rade, sudjeluju u svim aspektima rada sa našim pacijentima i na taj način zapravo djeluju na njihov život i kvalitetu njihovog života. Volonteri u bolnici nisu samo iz Italije, već ih ima iz Hrvatske. Naravno da oni na drugačiji način sudjeluju u radu naše bolnice jer nemaju potrebu dolaska ovdje na tjedan dana jer su u blizini i mogu se organizirati na neki kraći period. Ali tko god želi može se javiti u bolnicu i može dobiti informacije o tome na koji način ćemo organizirati njihov dolazak ovdje, kako ćemo ih na neki način educirati, kako ćemo ih pripremiti na rad s našom djecom. Nama je svaka pomoć volonterska prije svega dobro došla jer to našoj djeci znači zaista svakodnevnu promjenu i potrebnu promjenu koja im je za svaki dan nekako nužna. Volonteri u bolnici uvijek su potrebni. Prethodno iskustvo dobro je došlo, ali nije nužno. Ipak, svi zainteresirani moraju biti spremni za rad s djecom s teškim medicinskim i razvojnim teškoćama. Bez obzira na stanje pacijenata, bolnica nije mjesto tuge, već života i veselja, a volonteri hodaju sa smiješkom. Oni su svi ispunjeni, oni su svi zadovoljni. Naravno da onaj entuzijazam volonterski koji međusobno oni jedni drugima prenose zaista igra veliku ulogu. Mi kao djelatnici bolnice se zaista trudimo da im sve objasnimo, da ih uputimo u sve aspekte i potrebne mogućnosti njihovog rada i djelovanja ovdje, ali najviše će jedan volonter drugom volonteru prenijeti ono dobro iskustvo volontiranja i zato jako njegujemo to, takvu vrstu edukacije da naši iskusni volonteri na neki način pomažu novim volonterima.